znači uz naše susjedstvo, u našem susjedstvu, kao što su kolege još prije istaknuli, dogodio se jedna tragedija velika. Međutim, ono što mene smeta, što se u hrvatskim medijima izvještava kao da se dogodilo u Hrvatskoj. Ono čega se ja bojim, bojim se o prelijevanju jednog iznimno lošeg obrasca ponašanja na širu regiju. I to je ono na što moramo ovdje reagirati i upozoriti. Dakle, ovdje moramo napraviti jednu distinkciju, jer ipak problemi u društvu koji postoje, koji su globalni, ipak bi ja ovdje se istaknuo da ono što se danas događa u Srbiji je ipak srbijanski problem, nije hrvatski problem, i volio bi se napraviti jedna distinkcija između događanja u Hrvatskoj, odnosno između događanja u Srbiji. Jer evo, stvarno je strah tog prelijevanja. S tim da kultura medijska u Srbiji je stvarno niska. Dakle, tamo stvarno imate i ratne zločince koji imaju stalne termine na televizijama, imate ljude koji su pripadnici zločinačke organizacije koji stalno gostuju, imate youtubere koji su osumnjičeni za ubojstva, a ikone su društva. U Hrvatskoj ipak situacija medijska je nešto drugačija, ali nažalost vidim jedno izjednačavanje i forsiranje tih informacija, i volio bi se praviti distinkcija između onoga što se događa u Srbiji i u našem domovini. Ne, da što vjerujete da tako nešto ne bi dogodilo da se dogodi u Hrvatskoj? Pa, ponovit ću, to se, tako bi se događaj mogu dogoditi bilo gdje, naravno, znači to je tako, ali ako danas pogledamo čitavu scenu, medijsku, kulturnu scenu u Srbiji, ona je ispod svake razine. Dakle, ta država je moralno, medijski na dnu. Znači, to je jedna kaljuža. Pogledajte samo, znači, sve moguće televizije tamo koje postoje, privatne televizije, koje žive na ugošavanju ratnih zločinaca, ljudi koji su pripadnici zločinačke organizacije, ljudi koji sudjeluju u mafijačkim obračunima i koji su ikone društva. Navodno čak u ovoj školi jesu dogodio vas zločin, nedavno gostao čovjek koji je pripadnik nekakve zločinačke organizacije, koji je bio po zatvorima, koji je pucao i koji je pucao na ljude. Tako da tu postoji velika razlika među hrvatskog društva i srbijanskog društva. A moram naglasiti, mi smo moderna zemlja, članica Europske unije, i volio bih da se tu i jasno u medijima pravi jedna distinkcija, razlika između Hrvatske, Zapadne Europe i Zapadnog Balkana, gdje u svakom smislu prije svega kulturološki pripada Srbija. Hvala lijepo.